Dobrodošli u pregled ključnih poziva integriranog teritorijalnog programa koji se planiraju za sljedeću godinu. U 2026. godini planirano je ukupno 45 poziva s ukupnom alokacijom većom od 415 milijuna eura. 3 poziva posebno se izdvajaju po visini dostupnih bespovratnih sredstava. Najveći je poziv jačanje strateških partnerstava za inovacije, vrijedan 130 milijuna eura. Cilj mu je potaknuti suradnju velikih poduzeća, malih i srednjih poduzetnika te istraživačkih institucija. Drugi najveći je centar gaming industrije faza 2 sa alokacijom od 35,3 milijuna eura, usmjeren razvoju kreativne i poduzetničke infrastrukture. Treći poziv odnosi se na ulaganje u vodoopskrbu i odvodnju na području Pula-Labin, vrijedan 20 milijuna eura. Za poduzetnike su u 2026. godini posebno važna 2 poziva. Strateška partnerstva za inovacije te poziv za razvoj pametnih vještina i industrijsku tranziciju. Prvi pozivi otvaraju se početkom 2026. godine, stoga pratite kanal i pretplatite se za nove analize EU fondova.